Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. U današnjem izdanju donosimo. Novi krug sufinanciranja energetski učinkovite obnove pročelja stambenih zgrada donosi veću stopu sufinanciranja i čak 150 milijuna kuna. Predstavljena maketa tvrđe iz 18. stoljeća, predstavljeni plan revitalizacije i rekonstrukcije obrambenog prstena tvrđe. Hrvatski poljoprivrednici pozdravljaju novu poreznu reformu. Za poljoprivrednike i obrtnike s manjim prihodom od 3 milijuna kuna godišnje porez će se prepoloviti. Dosadašnju energetsku učinkovitu obnovu višestambenih zgrada u Hrvatskoj sufinancirao je Fond za energetsku učinkovitost nacionalnim sredstvima. Za novi krug sufinanciranja sredstva su osigurana iz europskih fondova, te su samim tim i izdašnije. Stopa je povećana sa 40 na 60% i to bespovratnih sredstava. Prijaviteljima na raspolaganju stoji približno 150 milijuna kuna. Natječaj je otvoren 17. listopada i traje 90 dana, a pojedinosti o ostalim novostima sa zainteresiranim upraviteljima zgrada na radionici su podijelili predstavnici Fonda za energetsku učinkovitost i Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja. Zainteresiranost za sufinanciranje energetski učinkovite obnove zgrada kolektivnog stanovanja, ako je suditi prema broju onih koji su se odazvali na radionicu, doista je velika. To ni ne čudi jer stopa sufinanciranja bila je visoka i ranije, a s novim natječajem dodatno je narasla. Stopa sufinanciranja koja je do sada bila u pravilu 40% se povećava na 60%, što mislimo da će biti jedan od bitnih razloga da se čim više građana uključi u program. No to nije jedina novost vezana uz ovaj natječaj. Povećan je nominalni iznos bespovratnih sredstava. Sa dosadašnjih 1.400.000 kuna na gotovo vrtoglavih 13 milijuna kuna, što će, vjerujemo, doprineti tome da će se i oni veći višestambeni kompleksi odlučiti uključiti u ovaj program. I treća bitna stvar je da je država u konačnici osigurala sustavan suport prijaviteljima na način da je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost cijelo vrijeme otvorenosti ovoga poziva na raspolaganju prijaviteljima. A to je vrlo značajna informacija jer prijava je dosta izmijenjena u odnosu na prošlo. Moraju se poštivati kriteriji i pravila koja su zajednička nacionalna pravila koja propisuje naš ministar regionalnog razvoja. I to su sad kriteriji Europske unije budući se radi o dodjeljivanju EU sredstava. U ovom prvom pozivu osigurana su 152 milijuna kuna, no novca ima još. Inače je za obnovu višestambenih zgrada odvojeno 70 milijuna eura, znači od ukupnog iznosa 211 milijuna eura, što je odnosno 311 što je ukupno odvojeno za obnovu zgrada, znači i stambenog i nestambenog sektora. 211 milijuna eura ide u razdoblju od 14. do 20. godine za energetsku obnovu zgrada javnog sektora, a 100 milijuna je odrezano za stambene zgrade. Natječaj je otvorenog tipa, Matasić je pojasnila što to znači. Kad se popuni na temelju svih kandidata koji se prijave, znači kad se popuni ta kvota od 152 milijuna, tu se povlači crta i ti prijavitelji tada postaju kandidati za sufinanciranje. Oni koji ostanu ispod crte ne trebaju gubiti nadu s obzirom da ministarstvo ima pravo na alokaciju, dakle da se iznos poveća bez raspisivanja novog natječaja već uvrštavanjem onih ispod crte. Natječaj je otvoren 17. listopada i traje 90 dana. Nakon što su do sada obnovljene tri više stambene zgrade kojima upravlja tvrtka Univerzal iz Đakova, slijedi nastavak projekta koji će ove godine uključiti još 10 zgrada. Ukupna vrijednost projekta je 8,1 milijun kuna, od čega Fond za energetsku učinkovitost osigurava 60%, odnosno oko 5 milijuna kuna. Energetska obnova, osim na stambenim zgradama, počeće i na tri đakovačka vrtića, onom u Botićevoj, vrtiću Vila i Mažuranac. 10 zgrada u Đakovu uskoro bi trebalo dobiti novu energetsku ovojnicu. Poput stanara zgrade na vijencu kardinala Alojzija Stepinca, koja je već završena ove godine, stanari derutnih objekata uskoro će živjeti u prostoru koji će biti energetski učinkovit i ugodan za život. Prema prvim rezultatima i prvim izračunima koje imamo prema stanarima tih zgrada, prema prvim njihovim mjesečnim računima, a to je da su im se računi za energente koji su imali u odnosu na prošlu godinu, da su im se oni prepolovili. Šta to govori? Govori da onaj dio sufinanciranja koji oni imaju kao povećanu pričuvu, da se taj dio u cijelosti kompenzira sa nižim računima za energente.
Obnova novih 10 zgrada koje će uskoro započeti teži oko 8,1 milijun kuna, od čega Fond za energetsku učinkovitost sufinancira oko 5 milijuna ili 60%. Tomu treba nadodati izradu projektne dokumentacije i certifikata u iznosu 600 tisuća kuna bespovratno. Ovo je jedan europski natječaj i ovo će biti europska sredstva koja će biti povučena od strane Univerzala i grada Đakova u korist stanara. Sufinanciranje energetske obnove zgrada nije ograničeno samo na popravak fasade, krovišta i zamjenu stolarije, nego uključuje i puno više od toga. Ovo sufinanciranje uključuje i izgradnju liftova, koje se također sufinanciraju, izgradnju dizala za invalide, izgradnju nove štedne rasvjete u unutrašnjim, jel da, zajedničkim prostorima koje koriste svi stanari. Dugoročni cilj ovih mjera, osim vizualnog uljepšavanja objekata koji podižu razinu kvalitete života u Đakovu, jest i smanjivanje utroška energenata za 50%. Podsjećam i sve ostale stanare koji se još nisu prijavili za navedeno sufinanciranje, da se prijave i da zajednički izgradimo ljepši, uredniji, čišći, urbaniji grad. Na taj način potičemo ne samo nove vizure grada, ljepše, urednije Đakovo, nego na taj način potičemo i građevinsku operativu i građevinski sektor. Energetska obnova više stambenih zgrada samo je jedan dio priče koju provodi tvrtka Univerzal. U energetsku obnovu kreću i tri vrtića, ona je u Botićevoj ulici, vrtić Vila i Mažuranac. Na taj način dječji vrtić Đakovo će zaživjeti puno ljepšim, ugodnim sjajem i na taj način pružiti ugodni boravak djece. Uz naglasak da je u gradu Đakovu 25% povećanje broja djece u dječjim vrtićima. A rezultat tog povećanja broja djece u dječjim vrtićima je i svakako 10% veća stopa zaposlenosti u gradu Đakovu u odnosu na prethodnu godinu. Tvrtka Univerzal upravlja s ukupno 64 više stambene zgrade u Đakovu, a krajnji je cilj ostvarivanje energetski učinkovitijeg stanovanja u svim objektima kako bi građani imali niže račune za grijanje, a time i vodili brigu o okolišu. Izgled tvrđe u idućim će se godinama značajno promijeniti, moglo se čuti na prezentaciji makete Osječke tvrđe autora Marka Ambroša. Revitalizacija stare osječke jezgre trebala bi pridonijeti vraćanju ugleda kakav je ovaj dio Osijeka nekada imao. Tomu će zasigurno pomoći niz planiranih projekata poput revitalizacije bedema, obnove Trga Vatroslava Lisinskog i zgrade stare pekare koji će pomoći privlačenju turista i boljoj prezentaciji tvrđe. No jednako važni bit će i oni podzemni, zamjena svih komunalnih instalacija što će iziskivati dizanje kompletnog popločenja. Radovi na prvoj fazi obnove prostora uz vodena vrata u Osječkoj tvrđi nagovijestili su neka bolja vremena za staru gradsku jezgru, desetljećima zanemarivanu kada je u pitanju čak i samo održavanje, a kamoli rekonstrukcija. A da je u povijesti bila značajan čimbenik, plastično potvrđuje maketa koju je napravio Osječanin Marko Ambruš. Koja prikazuje stanje fortifikacijskog sustava sredinom 18. stoljeća, kad je tvrđa bila zapravo na svom nekom vrhuncu prostornog razvoja i u smislu tom značaja unutar same fortifikacijskog sustava prema Otomanskom carstvu. U to je vrijeme, kaže Ambruš, bila tri puta veća od one koju danas poznajemo. U ovoj najreprezentativnijoj svojoj fazi je imala nekih kilometar i pol u svom promjeru. Današnja tvrđa je nekih 500 metara. Znači ona je drastično smanjena tijekom vremena, svim što se najveća redukcija tog obrambenog sustava, odnosno destrukcija obrambenog sustava dogodila 20. godina 20. stoljeća. Kroz stoljetnu destrukciju tvrđe nestala je i većina obrambenih bedema koji su trenutno u fokusu stručnjaka. Očuvanost tvrđe, fortifikacija pod zemljom je znatna. Dakle, postoje tragovi, ostaci, zidova i tako dalje. Ideja je da se postupno rehabilitira cijela bastiona trasa Osječke tvrđe u onom sa prezentacijom onih porušenih dijelova koji ima nekog smisla i koji ima neke mogućnosti. Ideja je time povećati atraktivnost tvrđe, dobiti dodatne sadržaje turistima vidljive, ali i povećati razinu znanja o tvrđi, koja je trenutno prema mišljenju profesora Uzelca na nezavidnoj razini. Znanje o njenoj povijesti, o njenoj vrijednosti, o tome kako je njeno doista mjesto bilo u povijesti fortifikacijske arhitekture i uopće baroknih
gradogradnje. Nije bilo malo i mislimo da će i ova maketa i taj početak rehabilitacije osječkih bastione trase pomoći da se ukupno znanje i neki osjećaj da imamo veliku vrijednost u ovome gradu da će se povećati. U pripremi je nekoliko velikih projekata koji će biti financirani europskim novcem. Prvi projekt koji će ići na realizaciju, koji je već prijavljen europskim fondovima i čeka se samo odluka ministarstva da se krene u realizaciju, to je rekonstrukcija Trga Vatroslava Lisinskog i stare pekare koja se nalazi iza samoga trga. To je negdje vrijednost cijelog projekta je cirka 45 milijuna kuna. Osim jačanja turističkih potencijala, revitalizacija tvrđe trebala bi unaprijediti i svakodnevni život Osječana, posebice onih koji žive u staroj jezgri. To je kompletna infrastruktura. Kompletna infrastruktura u tvrđi, znači što podrazumijeva dizanje kompletnog popločenja, što podrazumijeva sve komunalne instalacije da se zamijene sa potpuno novim instalacijama. I taj projekat je negdje vrijednosti cirka 80 milijuna kuna. Za ova dva projekta sredstva su osigurana u suradnji s gradom Osijekom koji puno polaže na očuvanje tvrđe. Ne možemo mi vratiti zidine kakve su bile, to bi naprosto bilo iluzorno, ali u svakom slučaju možemo i na ovakve načine prikazati, dakle i našim posjetiteljima, ali i našim sugrađanima kako je to nekoć izgledalo, a onome što je od tvrđe ostalo doista pokušati u najvećoj mjeri vratiti nekakav stari sjaj. I na tome zbilja zdušno radimo, o tome će dosta pomoći projekti koje smo već aplicirali ili ih tek imamo u planu. Novac je do sad bio najveći problem, no kroz fondove Europske unije sada ih je mnogo lakše privući, a struku koja će odraditi kvalitetne projekte znamo da imamo. Najavljena porezna reforma nove Vlade Republike Hrvatske u posljednji bi čas trebala spasiti višegodišnje propadanje hrvatskog sela i seljaka, a seljačke udruge pozdravljaju najavljena smanjenja poreza na dobit za poljoprivrednike te za nabavku repromaterijala i električnu energiju. Tajnik zajednice udruga seljaka Slavonije i Baranje Stanko Zdravčević pozdravlja ispravljanje nepravdi pri dodjeli zemljišnih poticaja u poljoprivredi te ukazuje na još jednu puno veću aferu nekadašnjeg ministra poljoprivrede Tihomira Jakovine, a to je bagatelna rasprodaja odnosno raspodjela udjela hrvatskog šumskog blaga. Najavljena porezna reforma Vlade Republike Hrvatske u posljednjim trenucima treba zaustaviti višegodišnje propadanje hrvatskog sela te omogućiti njegov oporavak, zaključuje tajnik zajednice udruga seljaka Slavonije i Baranje Stanko Zdravčević. Poreznom reformom predviđeno je da se poljoprivrednicima s manjim prihodom od 3 milijuna kuna godišnje s dosadašnjih 24, porez na dobit smanji na 12%. Sve što je se smanjuje u poljoprivredi, sve je to jako dobro, znači da će, ako se do toga bude došlo, ti ljudi koji imaju toliki promet ili dobit, ili šta imaju, oni će svakako biti u dobitku, lakše će ući u nove investicije, a kad bi poljoprivreda mora ulaziti u nove investicije, da svaki naš proizvod bilo bi sjajno i dobro, da ne budemo samo primarni proizvođači, nego da dođemo do završnog proizvoda. Što god budemo više to radili, ta će poljoprivredi biti bolje, da ne budemo najamni radnici za neke druge i tuđe industrije i da samo izvozimo sirovinu, to nije dobro. Od početka 2018. bile bi samo dvije stope PDV-a, osnovna 24 i snižena 12%, ali je za poljoprivrednike pozitivno što bi se u prijelaznom razdoblju već od početka 2017. 12% PDV-a obračunavalo i za nabavku poljoprivrednog repromaterijala te isporuku električne energije. Smanjenje poreza na repromaterijal, to je više nego za pozdraviti, tu je onda ulazni troškovi se jako puno smanjuju i nadamo se da će i to biti pomak u poljoprivredi i to će biti velika, velika stvar za poljoprivrednike, osobito za one male koje su ni tamo ni vamo, koji nisu u sustavu i tako dalje, tima će biti to jako veliki plus u njihovom poslovanju. Zdravčević pozdravlja inicijativu ministra poljoprivrede Tomislava Tolušića da se revidiraju svi nezakonito upisani zemljišni poticaji u sustavu ARKOD-a. Mi smo znali da će to ljudi zloupotrebljavati, čak smo očekivali većim količinama i sada ovog momenta u agenciji, u ministarstvu češlja je svaki taj ugovor, svaki taj u ARKOD-u koji je upisan, da li je pravilno ili nije, da li je to pošteno ili nije. Nadam se da će se tu stvari raščistiti. Seljačke udruge ukazuju na još jednu puno veću aferu nekadašnjeg ministra poljoprivrede Tihomira Jakovine, a to je nezakonita raspodjela šumskog blaga. Mi smo na to upozoravali i upozoravamo evo i ovoga momenta, a to su šumsko zemljište gdje je bivši ministar, ne Romić nego još Jakovina, je u dogovoru sa svojim nekim prijateljima osnivali su navodno fiktivne firme i šumsko zemljište dodjeljivali ja tebi, ti meni ili tim firmama, a tu se radi o tisućama hektara. Mislim da tu treba pogledati šta se tu dešava, tu je malo veći kriminal od ovoga.
Zdravčević kaže kako se očekuje opoziv štetnog i donošenje novog, odnosno dorađenog zakona o zemljištu, po kojem će domaći seljaci imati pravo prvokupa, a za strance se uvesti grace period. Druga krucijalna stvar je jasno utvrditi iznose zemljišnih poticaja godinu dana unaprijed. Pa nek je to 1500 po hektaru, pa nek je 1800, nek je 2000, samo da se kaže kad se usvoje proračun, vi gospodo, koliko imate prava, izračunajte, dobit ćete toliko novaca iduće godine za poticaje. To je velika stvar i da li će se to zvati Agrobanka, da li će to preko HBOR-a, znači sve kreditne linije poljoprivreda ne može da trpi više kamatu od 2-3%. Ako to budu napravili, to će biti velika stvar za poljoprivredu i to ćemo upozoravati sadašnjeg ministra da to sprovede u djelo i to je ono krucijalno i bitno za poljoprivredu, a sve ostalo što bude napravio bit će veliki rezultat. Iako je po kvaliteti gotovo jednako maslinovom ulju, bučino ulje do sada je u Hrvatskoj prilično slabo zastupljeno, no to je potpuno neopravdano jer ovo ulje sadrži puno ugljikohidrata, minerala, bjelančevina te važnih nezasićenih masnih kiselina, zbog čega je iznimno zdravo. O svim blagodatima bučinog ulja kupci Osječke glavne tržnice mogli su doznati na još jednom zelenom četvrtku. U okviru zelenog četvrtka na Osječkoj glavnoj tržnici predstavio se međimurski proizvođač ulja od buče. Ovo ulje visokih nutritivnih vrijednosti proizvodi se na dva načina. Za sve one zdravstvene blagodati koje već pomalo svi znamo, prije svega ono je odlično u kulinarstvu. Proizvodimo ga na dva načina, znači toplo prešano i hladno prešano ulje. Hladno prešano ulje po kvaliteti se izjednačava sa djevičanskim maslinovim uljem. Za proizvodnju 1 litre hladnog ulja treba čak 10 puta više vremena nego za proizvodnju toplog, a treba i 3 puta više materijala. Razlika, toplo prešano ulje se proizvodi isključivo za salate, mada ima i ona svoje zdravstvene blagodati, ali isključivo za salate prilikom prženja. Ono otpušta onaj svoj specifičan okus, pa tek onda se preša. Hladno prešanje čistim mehaničkim putem se proizvodi. Međimurski proizvođač kaže kako potražnja za svaki proizvod postoji, no bitno se razlikuje u pojedinim dijelovima Hrvatske. Ista priča se događa tu. Povećani broj bolesti, kardiovaskularnih bolesti, rak prostate, a ono stvarno blagotvorno djeluje na to. OPG silazi intenzivnom proizvodnjom i preradom i počeo prije nekih 5-6 godina sa plasmanom brašna, kaša, čajeva, tako da se na našim policama može pronaći skoro sve što nam u našem kraju raste. Znači u Hrvatskoj što, u sjevernoj Hrvatskoj što raste, mi to probamo preraditi, znači to su i mekinje, velim, ima gotovo svega što raste. Bučino ulje obiluje željezom, manganom, magnezijom, bakrom, cinkom i selenom te vitaminima C, E, D, K i B, zbog čega raste potražnja za ovim proizvodom. Ovisi o području, znači mi imamo trgovine Zagreb, Koprivnica, Varaždin, Čakovec, Osijek sada na svježe otvoreni, svaki grad ima svoje. Ali naši najjači proizvodi su naravno bučino ulje, heljdina kaša i normalno ova brašna koja se svakodnevno koriste. Posljednjih godina kupci su sve više osvješteni o nužnosti uvođenja zdrave prehrane. Sve više se traži hrana domaće, prirodno, bez aditiva. To je naglasak na to, bez aditiva. Naše sve svježe, trudimo se, znači brašno savljati svaki tjedan da uspijemo kupcima stvarno plasirati najkvalitetnije i da ne trebamo nikakve aditive stavljati, nikakve konzervanse da se to ne pokvari. Iako je ovakva proizvodnja zahtjevnija, u konačnici se može uspješno poslovati. Može se, treba imati strpljenja i treba imati određeni kapital da se izdrži taj prvi početni stadij koji je težak. U paraolimpijskom programu svjetskog prvenstva u karateu koje je održano u austrijskom Lincu nastupila su i 3 člana Osječkog karate kluba Hvidre koji su se natjecali pod vodstvom Osječkog stručnog dvojca, izbornika Daniela Kifnera i trenera Stjepana Marjanovića. U konkurenciji ukupno 70-ak natjecatelja u Lincu je nastupilo 12 karataša u invalidskim kolicima, među kojima je Osječanin Nebojša Kojičić na kraju zauzeo 7., a njegovi klubski kolege Ivica Vuković i Miroslav Rakić 8., odnosno 9. mjesto. Posebno organizacijsko priznanje u Lincu dobio je glavni trener Osječke KK Hvidre te izbornik hrvatske reprezentacije u para karateu Daniel Kifner, koji je izabran za člana Komisije Svjetske karate federacije za para karate. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu poneviše umjerenu naoblaku. U unutrašnjosti zemlje ujutro je ponegdje moguća magla. U kopnenim će predjelima biti uglavnom slabog jugoistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu će biti između -1 i 3 Celzijeva stupnja. Najviše dnevne temperature kretat će se između 8 i 12 Celzijevih stupnjeva u kopnenoj Hrvatskoj. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.